Hrvatska je iz svih naddržavnih saveza u koje je kroz povijest ušla izlazila manja, jadnija i malobrojnija. Istaknuto je na današnjoj konferenciji za novinare koju je sazvao HSP povodom pristupanja Europskoj uniji. Još su jednom naglasili kako su protiv takvog članstva te kako im nitko nije dao priliku da objasne svoje razloge. Predsjednik HSP-a Danijel Srb osvrnuo se i na nedavni napad Milorada Pupovca na HSP i njegovog predsjednika. Za razliku od onih koji su noća slavili ulazak Hrvatske u Europsku uniju, HSP već godinama pokušava objasniti razloge zašto to nije dobro, istaknuo je Danijel Srb. Kako kaže, prema ponašanju aktualne hrvatske politike može se vidjeti kako smatraju da povijest nije učiteljica života i da se iz dosadašnjih članstava Hrvatske u raznim savezima ne može ništa naučiti. Zbog toga će večeras u svim županijskim sjedištima zapaliti bijele svijeće. Svoj stav iskazujemo i kroz to paljenje bijelih svijeća i bijelih lampiona kao znaka predaje gubitka suvereniteta Republike Hrvatske, prenošenja tog suvereniteta na druga tijela u kojima ćemo mi biti samo simbolično, a ne sadržajno zastupljeni. Osvrnuo se Srbi na nedavne napade predsjednika SDSS-a Milorada Pupovca, koji je izjavio kako su Hrvatsku stranku prava osnovali udbaši kada je trebalo razbiti Paragin HSP 1861. Srb mu je uzvratio kako nema pravo komentirati osnivanje HSP-a te kako bi, ako već pričaju o udbašima, trebalo popisati i objaviti sve članove UDBA i njihove suradnike. Istaknuo je još i etnobiznis kojim se Pupovac bavi u Hrvatskoj. Jedno od lena koje je ostavljeno SDSS-u u Hrvatskoj je Vukovarsko veleučilište. To je veleučilište u kojem supruga dekan svom suprugu otvara prostor kako bi bio predavač, udalji hrvatske profesore i imenuju se suprug iz redova SDSS-a. Ono što me još zanima, koliko na tom veleučilištu ima profesora koji žive u Republici Srbiji. Zaključio je kako je nedopustivo da se Pupovcu i SDSS-u dopušta da obilježavaju ustanke srpskih stanovnika u Lici i Gorskom Kotaru, koji su zapravo bili pokolji hrvatskog i bošnjačkog stanovništva.